Što je pupčani granulom? Umbularni granulom je medicinski izraz koji se koristi za opisivanje dijela kože koji ostaje na mornarici djeteta nakon što se popusti pupčana vrpca. Točan razlog zbog kojeg neke bebe razvijaju pupčani granulom, dok druge ne, nije jasno shvaćen i nema dokaza koji ukazuju na postojanje bilo kakvih higijenskih problema. Liječenje može uključivati uporabu posebnih kemikalija ili vrstu kirurške niti, ovisno o pojedinačnoj situaciji. Bilo kakva pitanja ili nedoumice oko umbularnog granuloma ili najboljeg načina liječenja za određenu situaciju treba raspraviti s liječnikom ili drugim liječnikom. Iako nema poznatog načina da se spriječi razvoj umbularnog granuloma, Pravilna higijena može spriječiti vjerojatno pojave dodatnih problema, kao što je infekcija. Kabel treba pažljivo očistiti nekoliko puta dnevno dok ne padne s vodom ili alkoholom. Neki liječnici više ne preporučuju uporabu alkohola, iako mnogi roditelji pri korištenju alkohola prijavljuju manje problema s područjem pupkovine. Kada se dijete rodi, pupčana vrpca se izreže, ostavljajući kratki panj koji se suši i pada nekoliko dana nakon rođenja u nekim slučajevima taj se proces ne događa normalno a ostatak mesa ostaje nakon što se ostatak pupčane vrpce otpao iscida koji sadrži slus teži da iscuri iz granuloma dok se ne liječi medicinski posebna vrsta kemikalije je poznata kao srebrni nitrat obično se koristi za sagorijevanje granuloma na tom stablu mesa nema živaca, tako da tijekom ovog postupka nema boli ili nelagode za dijete. U nekim se slučajevima umjesto srebro nitrata može koristiti tekući dušik. Manje često se kirurški konac može vezati zapupčeni granulom, uzrokujući da se tkivo bezbolno umire i otpada. Nekoliko tretmana može biti potrebno kada se koristi srebreni nitrat ili tekući dušik za uklanjanje pupčanog granuloma. Methoda kirurške niti nije toliko popularna kao što je nekad bila zbog mogućnosti komplikacija. Ako manje invazivne methode liječenja nisu uspješne, kirurška intervencija može postati nužna kako bi se uklonio pupčani granulom. Medicinsko osoblje će s roditeljima pogođenog djeteta razgovarati o različiti mogućnostima liječenja i pomoći u odabiru najprikladnijeg liječenja za pojedinačnu situaciju.